Na prvom mjestu dobit ćete znanje koje vam je ulaznica u bilo koje kino koje vi želite ući i pogledati bilo koju predstavu. Na drugom mjestu je snalaženje u potpuno nepoznatom prostoru gdje ćete vi znati koje ćete mjesto odabrati. Ni previše blizu, ni previše daleko. Zatim, kritičko mišljenje o svemu tome gdje ćete aplaudirati glavnom glumcu, ali ćete nakon toga izraziti jedan oštar stav prema onome čemu je on govorio i šta je on u svemu tome radio. Zašto upisati odsjek za bosanski, hrvatski i srpski jezik na Filozofskom fakultetu u Sarajevu? Smatram da je jezik najvažniji način izražavanja za jednog čovjeka, zbog toga je definitivno dostojan proučavanja i usavršavanja. Jezik je naše oružje i trebamo ga dovesti do savršenstva. To je ono što ovaj odsjek čini mojim izborom. Sve što sam zatekla ovdje je upotpunilo moje zadovoljstvo. Ovdje nam se omogućava sloboda misli, daju nam se razne mogućnosti. Profesori su uvijek tu za svaku našu nedoumicu. Oni nas stimuliraju i motiviraju. Zdravo, ja sam Fabijan, rodom sam iz Švajcarske, a trenutno sam u drugoj godini postdiplomskih studija iz lingvistike na Univerzitetu u Oxfordu. U okviru preddiplomskih studija na Univerzitetskom koledžu u Londonu, UCL, boravio sam 5 mjeseci u Sarajevu, studirajući na odsjeku za bosanski, hrvatski i srpski jezik. Ja se veoma rado sjećam tog vremena. Sjećam se gostoprimstva studenata i studentica, sjećam se pomoći asistenata i asistentica vezane za akademske stvari, ali isto za papirologiju. Za mene je odsjek za BHS jezik stvarno posebno mjesto, budući da je jedno mjesto u regionu gdje se proučavaju i srpski, i bosanski, i hrvatski standard našeg jezika. Zašto upisati odsjek za bosanski, hrvatski i srpski jezik Filozofskog fakulteta u Sarajevu? Zato što ćete naučiti kako da razumijete jezik, a to vam je potrebno da biste mogli da to znanje prenesete svojim učenicima sutra u školi. Jer ako ne razumijete procese u jeziku i njegovu upotrebu i svu njegovu širinu, nećete biti u stanju da dio tog znanja i dio tog jezičkog bogatstva prenesete na mlade generacije, što je prvi zadatak profesora bosanskog jezika i književnosti. Zbog toga je važno da upišete ovaj fakultet i ovaj odsjek